Dobar dan, želim svima koliko vas ima, online i uživo. Ja sam Marko Rukonic i današnje predavanje se zove Strojno učenje u financijama. Imam jako puno toga za reći i nadam se da nećete previše pratiti tekst nego više mene. Dakle, prvo ću vam reći malo o sebi i zašto sam tu. Ja sam originalno tu iz Zagreba, završio sam tu MIO, CTF. Dakle, za razliku od Olega, ja nisam čovjek u odjelu, ja sam čovjek sa logaritamskim tablicama i svoju karijeru sam tu započeo u Zagrebu, u jednoj firmi koja se bavila kreditnim karticama i počeo sam samo sa bazama podataka i tako. U jednom trenutku sam imao veliku ideju da započnem nacionalni registar dužnika i kad sam im to predstavio, odgovor je bio, ako si ti tako pametan, što ne odeš u Ameriku prodavati pamet. I otprilike to sam i napravio. Otišao sam u Sjedinjene Američke Države, u Silicijsku dolinu. Tamo sam prvo radio u nekoliko manjih firmi. Radio sam u Fujitsu na COBOL compileru. Radio sam u jednoj medicinskoj firmi Healthion WebMD i u Visual Networksu. A sljedećih 20 godina sam radio onome što ja volim zvati najveći fintech na svijetu, Intuit. U Intuitu sam radio na nekoliko njihovih flagship proizvoda. To su Quicken.com i QuickBooks kao softverski inženjer. I tijekom tih 20 godina sam napravio 26 patenata, barem u SAD-u, u Singapuru, u Australiji i u Njemačkoj iz područja financijskog softvera. I evo sad zadnje su mi bila dva rada koje su iz područja strojnog učenja i to bi vam volio danas predstaviti kako se strojno učenje primjenjuje u financijama. Dakle, što ćete danas doznati? Malo o meni, evo to smo već obavili. Pričat ću vam malo o AI-u i machine learningu i primjer kako funkcionira machine learning. Ja volim to često sa usporedbom kupovine dobre jabuke. Vidjet ćete o čem se radi. Također ću vam ispričati što definitivno jest, a što nije machine learning, odnosno strojno učenje. I daću vam par primjera. Konkretna dva su primjene strojnog učenja u financijama. Znači, to je softver koji sam ja napisao za tu veliku firmu Intuit. To su klasifikacija financijskih transakcija i ocjena kreditne sposobnosti na temelju transakcija. Znači, u oba dva područja Intuit je bio prvi na svijetu i evo, nije da se hvalim, ali to sam ja omogućio. I zadnje, ako stignem, ako me Oleg ne prekine, ispričat ću vam zašto strojno učenje nije kadro predvidjeti stock market. Klasična slika, znači, i dijela AI-a koji se zove machine learning počinje od toga što je artificial intelligence. Najvažnije od svega toga da je to nešto što poručava način kako računala mogu raditi ono što je normalno prispodobivo samo da ljudi rade. Dio AI-a koji se zove machine learning je područje koje se bavi algoritmima i to sam sad tu stavio podebljeno i ono što treba zapamtiti, znači to su algoritmi koji postaju bolji čim ih se više koristi. Poslije ćete vidjeti što nije strojno učenje, a pokušava se zamaskirati kao da je. Znači, o strojnom učenju sad ću vam malo o tome kako je strojno učenje u stvari pokušavalo slijediti tok prirodnog ljudskog učenja. Znači, zamislite si da me supruga pošalje na tržnicu kupiti jabuke. Znači, ona mi daje zadatak kupiti jabuka, ali recimo ja ne znam što je jabuka i ja ću otići na tržnicu i kupit ću možda grožđe, zabunom, jer ne znam što je žena htjela. Žena kaže, ma to ti je okruglo, znaš. I onda kupim naranđu. Već sam bliže, znači to je već druga iteracija. Tako to funkcionira i u strojnom učenju. Znači, sljedeći put ću shvatiti, ok, to je jabuka, možda ću kupiti neku lošiju jabuku, ali će se s vremenom moj algoritam pronalaženja dobrog voća ipak poboljšati tako da ću na posljedku kupiti pravu jabuku. I taj dio strojnog učenja vam se na engleskom zove training. Ja nisam siguran točno kako se to prevede u hrvatskom. Nisam nikad ovu prezentaciju radio na hrvatskom, evo sad mi je prvi puta.
Zatim imate jednu drugi dio strojnog učenja, to je ta formulacija algoritma. Kako sam ja došao do te kvalitetne jabuke? Znači, znam da je važan koju tržnicu sam izabrao, važna je svježina, važna je kakva je kora i znam da recimo trgovac Mate ima loše jabuke. To su sve znači parametri, odnosno u strojnom učenju to se zovu te varijable i koje čine jedan model. Znači imate model kao drugi dio baze strojnog učenja. I treća vam je, morate biti spremni taj model provjeriti na novim podacima koji nisu u training podacima i to se onda zove testing i ocjena kvalitete. Znači osoba koja je stvorila taj algoritam mora drugoj osobi moći omogućiti da kupi u ovom slučaju kvalitetnu jabuku, bez da prolazi kroz cijeli onaj proces kupovanja grožđa i pogrešnog voća. Velim, to se, ja sam to preveo kao testing i ocjena kvalitete. Nekoliko ću vam samo stvari reći što je, koje su važne znači, za strojno učenje. Važni su vam za početak podaci, znači te observacije i to čim više tim bolje. I najkvalitetniji podaci su kad ih stvara korisnik. To se na engleskom zove labeled data set. Primjeri su, često ćete vidjeti kad ono, probate googlati strojno učenje i AI, znači kako algoritam koji prepoznava što je mačka, što je pas. Znači neko je morao označiti mačke kao mačke i pse kao pse. Ili ljudi ocjenjuju filmove na Netflixu ili u mom slučaju u financijskom softveru korisnik vam kaže ovaj trošak u INI, bez veze kažem sad, to je kategorija prijevoz, a nije recimo novine. Makar možete i novine tamo kupiti. I svaku takvu sitnicu, znači kad imate softver, treba zapisati. Znači svaka interakcija korisnika sa softverom je užasno važna i to je ono mali rudnik zlata, bi se reklo. Ako to zapisujete, iz toga možete onda vaditi algoritme za strojno učenje. Model je onaj središnji dio, znači to je kad dobijete istrenirane podatke, iz modela vadite van predviđanja. Genijalnost cijelog strojnog učenja je u modelu. To je ono što je, što su trebali jako pametni ljudi raditi na tome. U našem slučaju imali smo binarnu odluku, da li je jabuka dobra ili loša, gljiva, jestiva, otrovna. To su, takvi modeli se najčešće zovu logistička regresija ili logistic regression. To su, obično se logistička regresija uči kao prva stvar koju učite na na tečajima strojnog učenja. Zatim imate linarnu regresiju, znači izlaz modela linarne regresije su vam najčešće predviđanja u kontinuitetu. Temperatura, recimo u Andraševcu, sutra će biti u 8 sati tolika i tolika, ili predviđamo cijenu dvosobnog stana na Mališnici. I jedan cijeli skup algoritama se odnosi na klasifikaciju. S tim se ja bavim. S tim se ja bavim zadnjih 15 godina, koja vam kaže je li, recimo, transakcija u INI gorivo ili bilježnica. I naravno iz modela vam u strojnom učenju izlazi predviđanje. Ono što je važno za ta predviđanja modela strojnog učenja, rijetko vam je predviđanje definitivno. Najčešće dobijete ono što sam preveo kao koeficijent pouzdanosti. Znači to je confidence score. Nikad vam model strojnog učenja neće reći ovo je 100% jestiva gljiva. Iće reći ovo je najvjerojatnije jestiva gljiva uz confidence score možda 96%. Sad ću vam reći, dakle, jedna od stvari koja me stvarno ono dosta živcira je kad mi ljudi kažu ja se bavim strojnim učenjem, u stvari nije. Zato ću vam ja reći što nije strojno učenje, odnosno kako sam ja počeo sa strojnim učenjem, a mislio sam da se bavim strojnim učenjem, što u početku nije. Znači, kod strojnog učenja važno vam je znati da je to po meni druga najviše preuveličana i pogrešno predstavljena tehnologija. Na prvom mjestu su vam kriptovalute. Ja sam apsolutno, naravno nakon onog panela, ja sam uvijek govorio kriptovaluta dalje od mene. Pogrešno su predstavljene tehnologije i kriptovalute i strojno učenje, što možete znati tek kad se stvarno time bavite. Znači, previše vam firmi i pojedinaca tvrdi, ja razvijam sad nekakvo rješenje u strojnom učenju, u stvari nije samo automatizacija procesa, ovakve stvari, statističke analize. Pa ću vam dati konkretan primjer. Moj prvi patent u tom području, evo tu vam je broj, ovo što završava na A1, znači da je i u Australiji odobren, znači to je Method and System for Automatic Recognition and Categorization of Transactions. O čem se radi?
Imate transakcije, govorimo naravno o američkim kreditnim karticama kad se logirate na vaš račun u Chase banki, na primjer, dobijete ovako vam izgledaju transakcije. Transakcija je prividno nasumična, puno brojeva ima unutra, najčešće vam nije uopće stvarni merchant zapisan. Konkretno u ovoj trećoj transakciji imate, piše Lazy S Lodge, ali u jednom malom dijelu tu piše da je to u stvari minibar. Znači, pitanje je da li je to kategorizirano kao hotel ili će to biti kategorizirano kao konzumacija jela i pića u hotelu. To je bio stvarni problem kojeg sam ja nekako uspio riješiti. Problem je, znači, takve transakcije koje ovako izgledaju treba klasificirati u određeni skup kategorija. Softver se zove mint.com koji to radi dan danas s tim softverom. Kategorije su vrlo definirane u ovom slučaju bile, to je ono personal finance kategorije se to zove. I postoje preduvjeti za machine learning, moglo se to riješiti strojnim učenjem, imamo jako puno podataka, korisnici su stvorili te podatke, sjetite se što sam prije govorio, i postoji jedna konačna odluka, znači svaka ta transakcija stvarno je predstavljena nekom kategorijom. Ne? No, postoji argumenti protiv korištenja strojnog učenja ovdje, to je, pogledajte kako su transakcije nasumične, znači imate tu brojeve, nema tu, znači teško je izvaditi merchanta iz te financijske transakcije. Imamo dva stupnja problema, dakle, prvo provjeriti da li je ova prva transakcija stvarno Paramount's Great America, a druga je, drugi stupanj problema je, pa je li to entertainment ili clothing ili dining. A i neaktivnost korisnika, korisnici tih velikih sustava za trekiranje potrošnje najčešće samo to koriste da bi vidjeli koliko imaju novaca na kom računu, ali ne da im se klasificirati ručno. I moj algoritam vam je za to bio da prvo pronađem trgovca, tako da izbacim sve brojeve, nekakve očito beskorisne riječi i da radim pretragu u tablici. Tablica trgovac prema kategoriji. Znači, kad imate Paramount's Great America, to je sigurno entertainment. I čovjek bi rekao gotovo, ali dobro, možda recimo da neki od tih trgovaca nije u tablici, tipa Lazy S Lodge, onda imamo ključnu riječ Lodge. I onda gledamo, aha, lodge, to je sigurno vezano za lodging, odnosno hoteli. I sve su vam ovo static business rule što vam govorim. Znači, ja nisam napravio u ovom, ovaj moj patent ne govori o strojnom učenju, jer vam je static business rules, ovo kad sam ja pokušavao smisliti, aha, ja ću sad tu nekakvu tablicu, znači lodge, to sigurno znači hotele, to vam je veliki neprijatelj strojnog učenja. I zato ću vam sad dati u nekoliko točaka kako razaznati stvarno strojno učenje od BIS-a. Znači, algoritmi strojnog učenja često zahtijevaju jako puno podataka. Govorimo o milijunima. Znači, kad vam neko kaže imam 300 redova u tablici i iz toga ću napraviti nekakav algoritam strojnog učenja, čovjek laže jer ne može to napraviti. To sigurno nije moguće. Strojno učenje zatim ne poznaje poslovna pravila, business rules, ono što sam malo prije vam pokazao. Algoritam mora sam zaključiti poslovna pravila. Ljudi griješe. I sigurno ne možete napraviti dobar algoritam strojnog učenja pokušavajući nadmudriti korisnika. Aha, ako je on stisnuo ovo, onda to sigurno je mislio ono. Ne, to mora sve unutra biti u modelu. Predviđanja znači nikad nisu definitivna, rekao sam, postoji ta ograda. To se zove najčešće koeficijent pouzdanosti. Recimo, false positives i false negatives su tipična mjerila logističke regresije ili kod linearne regresije postoji nešto se zove KE statistics, Kolmogorov, Smirnov, dva čovjeka koji su jako pametno odredili kako ćete znati je li je strojno učenje stvarno ili nestvarno. Imate zatim činjenicu da algoritam mora postojati bolji svojim korištenjem. Znači, ja sam morao nekoliko puta otići na tržnicu kako bi svaki put kupio sve bolju jabuku. To je znači jako važno kod algoritama strojnog učenja. Također, najčešće vam algoritmi zahtijevaju duboko poznavanje matematike i statistike. Ja sam imao veliku sreću da sam
sa svojim idejama, da sam svoje ideje uspio realizirati uz pomoć jednog jako, jako pametnog Rusa iz stare garde. Čovjek je završio sveučilište Lomonosov u Moskvi, dobitnik je Lenjinove nagrade. Čim se uspio izvući iz Sovjetskog saveza, za svaki slučaj još jedan PhD napravio, tako da čovjek iz fizike i matematike ima dva PhD-a i onda je došao evo meni na Zicera u Silicijsku dolinu da mi pomogne oko mojih algoritama. I autor algoritma mora moći objasniti svoj postupak. Znači, kako sam istrenirao podatke, kako znam koja mi je pouzdanost mog modela, kako sam čistio podatke i koji točan model sam iskoristio. I sad ću vam dati dva primjera. To su zadnja dva primjera, dvije stvari koje sam radio. Klasifikacija bankovnih transakcija u kontni plan. Znači, radi se o intuitivnom proizvodu QuickBooks Online. QuickBooks Online je za korisnike koji su mala poduzeća i ne plaćaju svakodnevno knjigovođu. Za razliku od Hrvatske, u Sjedinjenim Američkim Državama ne morate imati knjigovođu. Zakon vas ne prisiljava. Zakon vas prisiljava se imati knjigovodstvo. Knjigovođa nije važan. I svako poduzeće može imati svoj kontni plan. Znači, za razliku od toga što u osobnim financijama najčešće imate jedan definirani set kategorija. Znači, potrošio sam, ok, išao sam u, ne znam, išao sam u Unikonzum, sigurno sam kupio hranu, išao sam na Ininu postaju, najvjerojatnije sam kupio gorivo. Kod poduzeća to nije tako. U američkom knjigovodstvu svako poduzeće može svoj kontni plan imati. Dapače, knjigovođe imaju svoje sisteme kako rade stvari. Dok god se svaki konto iz tog kontnog plana može pretvoriti u standardni, on to se IRS Schedule C zove. Znači, na kraju kad predajete godišnje izvješće za porez, mora svaki konto iz kontnog plana spadati u određene standardne kategorije i to je veliki problem i QuickBooks Online je to riješio, odnosno konkretno ja i moja ekipa smo to riješili. Znači, kako sam to riješio? Za primjer vam je evo Valero, to je benzinska postaja u SAD-u. Ovakve transakcije koje izgledaju kao tu na ekranu, Valero, svibanj, treći, customer i tako dalje, to treba spojiti naravno sa kontnim planom gdje ide gorivo. S time da je jedno ograničenje, nisu svi onaj salda konti u kontnim planovima, ne mora uopće biti na engleskom, mogu biti na kineskom. Ima kineskih knjigovođa koji vole na kineskom nazivati svoje račune. Znači, prvo sam tokenizacijom izbacio sve riječi koje se češće ponavljaju. Znači, riječ purchase vam je jedna od najčešćih riječi kad gledate milijone korisnika sa milijardama transakcija. Znači, to automatski ide van. Gradovi tipa Mountain View, Kalifornija, brojevi i tako, to je prvi dio, to još nismo u strojnom učenju. Zatim, kod svakog strojnog učenja uvijek vam prvo se razmišljate jel mogu napraviti auto recall. Auto recall vam je kad korisnik, to u klasifikaciji, konkretno govorim sad o klasifikacijskom dijelu strojnog učenja, vam korisnik već je sam nešto kategorizirao, konkretno ovu benzinsku pumpu Valero. Ok, onda ne moram uopće ni ulaziti u algoritam, već ga imam od prije. E, ali onda dolazi onaj najvažniji dio, ono što je super vrijedno. To vam je, znači, kako smo mi to napravili? Ajmo vidjeti gdje drugi korisnici stavljaju benzinsku pumpu Valero, odnosno mi ne znamo, to je za nas je Valero je samo jedna riječ. Pa, kvantificiramo, znači, koristimo nešto što se zove Jacquardov indeks. U matematici to vam je način kako dva skupa možemo odrediti njihovim presjekom koliko su slični skupovi. Znači, ako su dva skupa identična, Jacquardov indeks će biti 1. Ako su potpuno različiti, znači nemaju nikakve iste vrijednosti, Jacquardov indeks vam je 0. Valero, Jacquardov, ovo su konkretno Jacquardov indeksi za Valero vam je Shell, 76 i Texaco. To su sve benzinske pumpe. Čak neki ljudi klasificiraju Spotify uz Valero, ali je Jacquardov indeks jako mali. I naravno onda je rješenje problema je vrlo lagano. Valero spada u koje god ja konto imam, di mi je Shell. Ako nemam Shell, idem dalje. Aha, je li čovjek bio na 76? I tako dok ne nađemo jedan, da se razumijemo, ovo Shell 76 Texaco, taj niz je desetke tisuća dugačak. Tako da naći će se. I u nekim situacijama, naravno ne možemo, onda imamo uncategorized situaciju kad moramo ipak korisnika pitati da nam kategorizira trošak. Drugi primjer vam je
To je recimo isto dobar primjer. Primjer stranog učenja u financijama kod procjene kreditne sposobnosti malih poduzeća. Znači ono što možda ni Amerikanci ne znaju, Intuit se bavi i kreditima malim poduzećima. U Sjedinjenim Američkim Državama najčešće se mala poduzeća kreditiraju iz small business accountinga, to je vladina agencija za kreditiranje malih poduzeća, ali ih mogu i privatnici kreditirati. Regulacija je da možete dobiti do 500.000 dolara na do 6 mjeseci i svako poduzeće naravno mora proći kroz nekakav kredit check koji određuje ishod odluke. Dajem vam kredit ili ne dajem kredit i koliko je iznos i kolika vam je kamata. Prije nego što sam ja pokrenuo znači procjenu kreditne sposobnosti putem strojnog učenja, klasični je metoda, vam se zove scorecard. Scorecard je kad vlasnik poduzeća podastire svoj biznis plan i osobni kredit score i onda firma plaća vanjskog, to se zove kredit underwritera, to su nezavisni znači ocjenitelji kreditne sposobnosti koji ocjenjuju kreditnu sposobnost putem davanja određene težine određenim dijelovima biznis plana i stvarnog učinka poduzeća u zadnjih, ne znam, 6 mjeseci i osobnog kredit skora vlasnika. No, to je bilo prije Marka. A nakon Marka, na temelju 7 mjeseci transakcija možemo donijeti odluku automatski. Znači, u našem slučaju sad ću vam objasniti zašto to je machine learning po mojem vlastitim, po onih 6 točaka koje sam vam prije nekoliko slajdova pokazao. Kako smo radili trening, imali smo poznate ishode kredita, 10,000 korisnika s naravno milijunima transakcije. Ishodi su da li je kredit vraćen na vrijeme, da li je čovjek, odnosno firma, da li su kasnili ili su otišli u default. Model koji smo koristili zove se, ne morate previše o tom razmišljati, možete poslije pogledati XG Boost with Monotonic Constraints. Ovaj dio Monotonic Constraints je važan jer krediti su jako regulirani u SAD-u i kad skorirate nečiju pristupnicu za kredit, i ako im dajete broj bodova, svako ko je dobio više bodova od firme koju ste odobrili također mora biti odobren, svako ko je dobio manje bodova od firme koju ste odbili također mora biti odbijen. To vam je taj dio monotonic constraints. Neko jako pametan je smislio taj algoritam, mi smo ga samo implementirali, ali imao sam priliku poznati gospodu koji su smislili XG Boost i oni su bili jako sretni da su dobili od nas reference iz stvarne industrije, oni nisu vjerovali da ćete to stvarno primijeniti izvan MIT-a. I ishod, evo, da se ne hvalim, u machine learningu bolji smo od underwritera za 7% predviđenog ishoda, što znači milijuni i milijuni dolara nisu otišli u vjetar. Konkretan abstrakt je ovdje, nemojte ga čitati, tu je samo ako slučajno jednog dana budete gledali video ove prezentacije da znate što gledate, pa se možete onda slobodno pročitati. I za kraj, moj pogled na svijet, Oleg me još nije prekinuo, znači mogu to dovršiti. Oleg sam mašio za sat. Zašto ne možemo predvidjeti cijene na burzi koristeći strojno učenje? E pa to ću vam sad objasniti zašto to ne ide. Znači, pogledajte si, zamislite si jednu ženu koja je izvela pudlicu u šetnju. Znači, ili nekog nervoznog psa, znači pas koji laje, trči lijevo, trči desno, trči napred, trči natrag, ali svejedno on nekako ide kud ide i ta žena. Znači, žena vam je ekonomija, ta pudlica vam je stock market. U prvih 100 metara hoda, oni će proći tih 100 metara, ali pudlica će trčati ovako. I stock market vam je znači na kratki rok jako nasumičan, a machine learning ne može predvidjeti ono što nije u modelu. U modelu nije bio koronavirus. U modelima stock marketa vam ne može biti propast nekog poduzeća ako ne znate. Ono jedino što možemo znati općenito o ekonomiji je da je rast S&P-a godišnje 8% i to u prosjeku 60 godina. Za to mi ne treba strojno učenje, za to znamo. Rast je 8% zato jer imamo CEO-ve i njihov CEO staff koji su ljudi i pametne ljude, inženjere koji se svi trude da bi stock market išao gore. Mi je to najboljem interesu. Nikom nije u interesu da stock market propadne. Evo, to je sve od mene za danas. Zadnji slajd su mi linkovi koje možete poslije pogledati. Tu imate sve moje patente. Revuto je
moj startup koji sam pokrenuo sa nekoliko prijatelja koji su se evo tu došli pokazati skupa sa mnom. Puno vam hvala što ste me došli podržati. Revuto se bavi, dobro, Josipa će bolje objasniti, Revuto se bavi menadžiranjem pretplata.